Još se sića oni riči što mi uvijek pričaća. Nemoj sine neku riči, tvoje kape vrstina i graća. Nek te rani kora kruha, kapija lina zrno soli. Nek ti kuši bude stina, al Hrvatsku sine voli. Mi smo željni malo pisme i ja se nadam da je i naša publika, koja je došla iz svih krajeva Mađarske na ovaj koncert, izjavio nam je Tomislav Pralić prije samog koncerta Klape Intrade u Palači Štefanija u Budimpešti. A publika je dolazila iz Gradišća, Budimpešte pa sve do Bačke, da bi uživali u skoro dvosatnom koncertu svoje omiljene Klape. Od osnutka 1985. pa sve do danas, Klapa Intrada se mnogobrojnim uspješnim nastupima potvrdila kao jedan od najpopularnijih vokalnih sastava u Hrvatskoj. Ljepotu dalmatinskoga klapskoga pjevanja njeni su članovi s velikim entuzijazmom prenosili i izvan granica domovine, gostujući u mnogim europskim zemljama, pa tako i u Mađarsku. Ja vidim da ćemo danas puno pjevati. Naša je čast i zadovoljstvo što u Budimpešti, u centru Mađarske, imamo jednih od najranomiranijih hrvatskih klapa. To nam je Klapa Intrade, a nama je zadovoljstvo što pričamo sa Tomislavom. Prije svega, dobro nam došli u Budimpešti. Kako se osjećate ovdje? Hvala, nismo bili dugo, pa s tim bolje. Hvala na pozivu. Mi smo željni malo pisme, ja se nadam i publika naša vjerna koja će doći iz svih krajeva Mađarske, tu u centar. Tako je. Lijepo je kad možemo čuti kako se priča hrvatski, osobito kad živimo van naše Hrvatske, a još je ljepše kad možemo i zapjevati sa našim Hrvatima. Šta za vas znači ovaj nastup ovdje? Pa znači puno, mi smo često dolazili u Mađarsku, naročito kod naših ljudi u Šopron, Kolnov, kod ljudi sa druge strane u Austriji, od sve smo obišli tamo naše ljude, tako da to priča o hrvatski, mi one stare riči koje smo mi zaboravili, mi nađemo tu kod vas, tako da ja se nadam nećete izgubiti taj dijalekt. Mene to uvijek lipo čuti. Puno puta smo bili kod vas i ja se nadam da će raz biti i dobro i zabavno kao i do sada. Koliko su vam nedostajali nastupi u živo, osobito poslije ove, mogu reći, skoro dvije godine zbog ovog zdravstvenog stanja u cijelom svijetu? Ma sve nam fali, ima jedna pisma koju smo prije dvije godine otpivali na Splitskom festivalu. Meni fali sve. Eto, tako da, puno toga, mi smo osjećeni od svijeta. Mi smo, naš radni stol je publika, znate, onaj slikar mora crtati, onaj stroj bravar može raditi na svom stroju, a mi ne možemo ništa bez pozornice, bez publike, bez ljudi. Ja, ti ljudi jednostavno dvije godine ne izlaze vani, eto, nešto je krenilo, zadesilo nas je nešto što niko nije mogao ni u snu najgorem ono, očekivati, ali eto, ja se nadam da ovog lita da će proći i to, da će se ljudi malo svi skupa, da ćemo taj imunitet steći pa da ćemo kročiti dalje u nove pobjede. Tako, nadajmo se i mi. Ono što je najnovije od vas, vi pripremate i novi album, pa evo da kažemo malo više o njemu. Pa eto, ove dvije godine nismo puno nastupali pa smo slagali naš novi album. To će opet biti, mi ne želimo previše eksperimentirati, opet ćemo se vratiti našim starim autorima koji su do sada radili, Vinko Barčot, Ante Sikirić, svi ti ljudi koji su nam i do sada pisali, Davor Juraga, ne znam sad kod još, ovih dana smo dobili jednu pjesmu od čak pokojnog skladatelja Rajka Dujmića, koji je, znate, radio za Nove Fosile, svirao Nove Fosile, jedan legendarni autor. To čast nam je da to njegova gospođa u ti 10 njegovi neobjavljeni pjesama našla je jednu pjesmu za nas. Mi ćemo to ovih dana snimiti,
ne znam da li će do nove godine moći, da li ćemo je moći snimiti, spot i sve drugo, produkcije, malo će nam faliti vremena. I tu sam provola, i reka prvu riš, ovdje sa kojem pusti, tu ću za uvijek. Slobodno leti, ovdje sam svoj na svom, kad ti neću reći s Bogom dobre moro, ostaje tu, tu mi sunce mi sja, ja bit ću tu, tu je more mog strah, tu ću ima svoj dom i sve bili sa tobom. Tako, eto, spomenuli ste Zagreb, a prije Budimpešte ste nastupali u Zadru, onda u Šibeniku. Koja vam je agenda nastupa poslije Budimpešte? Sada idemo u Split drugi vikend. Imamo svaki vikend sad nešto radimo. Nije previše, eto. Split je uvijek lipo doći, tamo imamo svoju publiku, tamo će biti jedan intimni prostor, manji, onako, ko prije dođe do karte, taj će biti sretnik, samo jednu, tako sam čuo, 200-300 ljudi će biti na toj večeri. Eto, uvijek idemo nešto malo po malo, nije to Bog zna što, nadam se da će do godine sve to skupa normalizirati se i da ćemo pričati samo o glazbi, samo o pismama, a ne više o epidemiji i koroni. Tako i nadajmo se da ćemo opet imati onaj popularni koncert na Poljudu. Sjećamo se svi toga. Eto, dobra ideja, zašto ne? Zašto ne? Povodom prestanka pandemije nek se zapiva, neka sve klape u čast tog zapivaju na Poljudu. Ljudi jedva čekaju, ljudi su željni pisme i glazbe i normalnog života i svega, tako da ja to vidim, meni svaki dan stižu pitanja kada, do kada i eto, ja se nadam da, opet ponavljam, da će doći brzo to vrijeme. Isto ono što je zanimljivo u vezi vama je to što promovišete monografiju u vezi svakako 35 godina uspješne karijere i postojanja. Recite nam malo više o istoj. 35 godina Klape Intrade, puno tog materijala smo snimili, ti pjesama, ali puno tog ima što smo htjeli ispričati, pa baš u toj knjizi u monografiji. Puno slika, puno događaja, puno koncerata, puno toga što smo mi doživjeli, što smo ispričali. Puno zanimljivih stvari, znate ono 35 godina kad se druži 8-9 ljudi zajedno, onda smo više kao onako braća, jedna velika obitelj koja se zove Klapa Intrade. Bija je red i vrijeme da objavimo knjigu o nama. Eto, ja se nadam da će ljudi uživati dok budu, da će se malo i nasmijati, neko će i zaplakati, neki ljudi više nema s nama. To je hvala svima koji su bili dio Klapa Intrade, hvala svim autorima koji su pisali za nas i hvala publici koja je ono, bez nje ne bi bilo ništa. Oni nas prate vjerno u stopu i zahvaljujem svima. Koncert je bio u organizaciji Centra za kulturnu, informativnu i izdavačku djelatnost Kroatika sa kojim su obilježili 20. obljetnicu. Ravnatelj Čaba Horvat nam je predstavio djelovanje poduzeća, izdavanje udžbenika, tiskarske djelatnosti i nešto o vezi organizacije koncerta. Ove godine, hvala Bogu, nije bilo teško jer mi smo imali već za prošlu godinu potpisan ugovor, samo zbog pandemije je propao ovaj plan i onda smo nastavili surađivati sa gospodinom Pajićem i tako smo stigli do današnje priredbe. Čime bi se zahvalili našim slušateljima radija, čitateljima Hrvatskog tjednika, Hrvatskog glasnika i gledatelja YouTube kanala TV Kroatika. Kako ste došli na ideju organizirati koncert ove Klape, naše najpoznatije, mogu reći? Da, to je već davni plan bio, barem što se mene tiče, jer meni su oni najomiljenija Klapa.
ali imali smo već više koncerta, dakle svake godine, pa sad polako već 10 godina imamo koncerte, božićne koncerte. Samo nismo mogli naći sad ovaj termin za Božić, sada smo tako organizirali da možemo zatvoriti ovu jubilarnu godinu što se tiče 20. obljetnica Kroatike i 30. obljetnica Hrvatskog glasnika. Mislim, ovim bi se zahvalili našim slušateljima i čitateljima. Tako je, to su zanimljivi jubileji, osobito kad govorimo da se opstanak u drugoj državi, osobito na neki način, to je veliki uspjeh. Kako je sve počelo prije 20 godina? Pa polako, zaista, 20 godina treba da se sjetimo kako je to krenulo, vrlo teško. Dakle, bila ideja da se nekako organizira izdavačka kuća Hrvata u Mađarskoj koja bi centralizirala izdavačku djelatnost Hrvata. I tako je pala odluka od državne samouprave i Saveza Hrvata u Mađarskoj da se organizira ova izdavačka kuća i mene su izabrali za ravnatelja. I tako smo počeli sa Hrvatskim glasnikom i onda tako su se proširili. Dakle, imamo sada i samu stanu svoju vlastištu zgradu, imamo YouTube kanal, televizija, imamo svoj internet radio koji smo bili prvi u Mađarskoj među manjinama da smo mogli ovo ustvariti. A pored toga imamo i svoju tiskaru. Mnogo izdanja imamo za ostale manjine i tiskamo isto tako i tjednike. Tiskali smo i udžbenike za ostale manjine, dakle mislim da kroz ovih 20 godina smo mnogo što učinili, što su možda utemeljitelji tražili od nas da se to zaista dogodi, da budemo mi takozvana najbolja manjinska firma u Mađarskoj. Tako, mogu slobodno reći ispred naših gledalca da ste jedni od najzaslužnijih što promovišete hrvatsku kulturu i našu lipu Hrvatsku u Mađarsku. Pa koji je glavni cilj, eto, da ukratko kažemo, Kroatike? Kroatike je glavni cilj da ovaj rad ostane. Iduće godine ja idem u mirovinu, nadam se da ovaj novi direktor Kroatike će nastaviti ovaj posao. Imamo još nekoliko ideja, to sada počinjemo organizirati da jedan stručni đački dom za studente u Mađarskoj da organiziramo i da možda budu oni nova generacija koja će voditi Hrvate u Mađarskoj. Publika je na koncertu u Budimpešti pjevala sa klapom od samog početka do kraja, pa tako su naše glazbenike vraćali više puta natrag na pozornici da bi zajedno otpjevali još nekoliko pjesama. Događaj je sufinansirala Hrvatska samouprava Budimpešte. Ljudi su